Lijep pozdrav i dobrodošli u video lekciju iz matematike za 7. razred s temom uspoređivanje racionalnih brojeva. Ja sam Aleksandra Marija Vuković i nakon ove video lekcije moći ćete uspoređivati racionalne brojeve različitog zapisa kao i odabrati prikladan zapis pri uspoređivanju racionalnih brojeva. Za današnji rad potreban vam je papir, pribor za pisanje. Bilo bi dobro da kod primjera zaustavite video i pokušate zadatke riješiti sami. Na kraju video lekcije za vježbu riješite ponuđeni online kviz. Prema potrebi vratite se i pogledajte video lekciju ponovno. Primostitimo se najprije uspoređivanja pozitivnih i negativnih cijelih brojeva koje smo naučili u prethodnoj cjelini. Ako na brojevnom pravcu prikažemo bilo koja dva cijela broja, tada je manji onaj cijeli broj koji je smješten lijevo na brojevnom pravcu, a veći je onaj cijeli broj koji je na brojevnom pravcu smješten desno u odnosu na drugi broj. Dakle, u ovom našem primjeru cijeli brojeva a i b koji smo smjestili na brojevni pravac, zaključujemo da je broj a manji od broja b zato što je smješten lijevo. Odnosno, to možemo zapisati i pomoću nejednakosti da je broj b veći od broja a zato što je smješten desno. Prisjetimo se na modelu termometra i brojevnog pravca kako uspoređujemo dva cijela broja različitog predznaka. Idemo recimo usporediti jedan pozitivan cijeli broj i jedan negativan cijeli broj. Odaberimo recimo temperaturu zraka od 10 stupnjeva Celzijusevih i temperaturu zraka od minus 5 stupnjeva Celzijusevih. Na modelu termometra lijevo vidimo da je stupac viši ako je temperatura zraka 10 stupnjeva Celzijusevih, znači pozitivna. Smjestimo li te brojeve na brojevni pravac, vidjet ćemo da je pozitivan broj 10 smješten desno od negativnog broja minus 5. Odnosno, na brojevnom pravcu je uvijek svaki pozitivan cijeli broj smješten desno u odnosu na bilo koji negativan cijeli broj, pa zaključujemo da je veći. Promotrimo sada uspoređivanje pozitivnog cijelog broja i nule. Recimo, odabrat ćemo prvu temperaturu 0 stupnjeva Celzijusevih, a druga temperatura recimo 15 stupnjeva Celzijusevih. Na modelu termometra vidimo da je stupac viši kada je temperatura zraka 15 stupnjeva Celzijusevih, odnosno na modelu pravca vidimo da je zapravo svaki pozitivan cijeli broj uvijek smješten desno od nule, pa zaključujemo da je veći, odnosno da je nula manja od svakog pozitivnog cijelog broja. Usporedimo još nulu sa negativnim cijelim brojem, recimo odaberemo temperaturu od 0 stupnjeva Celzijusevih i recimo minus 15 stupnjeva Celzijusevih. Na modelu termometra vidimo da je stupac viši ako je temperatura zraka 0 stupnjeva Celzijusevih. Na brojevnom pravcu vidimo da je nula zapravo smještena uvijek desno u odnosu na bilo koji negativni cijeli broj, pa zaključujemo da je nula veća od svakog negativnog cijelog broja. Ista ova pravila vrijede i za racionalne brojeve, pa ih možemo primijeniti već u sljedećem zadatku. Treba usporediti sljedeće parove racionalnih brojeva. Sigurna sam da će što brzo napraviti. Samo primijenimo ova ponovljena pravila o uspoređivanju cijelih brojeva različitih predznaka. Isto vrijedi za racionalne brojeve. Dakle, u ovom primjeru imamo 3/4, to je pozitivan racionalan broj i on je veći od nule, jer bi na brojevnom pravcu bio smješten desno u odnosu na nulu. U B primjeru uspoređujemo nulu i negativan racionalan broj, zaključujemo da je nula veća, zato što je ona na brojevnom pravcu smještena desno od svakog negativnog racionalnog broja.
U C i D primjeru imamo slučaj uspoređivanja racionalnih brojeva različitog predznaka i uočili smo da je uvijek pozitivan racionalan broj veći. Pa iz toga zaključujemo da je u C primjeru veći racionalan broj 2,4, a u D primjeru je veći racionalan broj 2,3. Idemo se sada prisjetiti kako uspoređujemo dva cijela brojeva jednakih predznaka. Odaberimo dva pozitivna cijela broja, primjerice temperatura zraka od 10 stupnjeva Celzijusevih i temperatura zraka od 15 stupnjeva Celzijusevih. Vidimo na modelu termometra da je stupac viši kada je temperatura zraka 15 stupnjeva Celzijusevih. Odnosno na brojevnom pravcu vidimo da je 15 smješten desno u odnosu na broj 10 pa je veći. Ako promotrimo udaljenost tih dvaju brojeva na brojevnom pravcu od nule, vidjet ćemo da je zapravo veći onaj koji je dalje od nule, a to znači da ima veću apsolutnu vrijednost. Broj 10 je bliže nuli, ima manju apsolutnu vrijednost i zato je on manji od broja 15. Što je sa uspoređivanjem dva negativna cijela broja? Uzmimo recimo da nam prva temperatura zraka bude minus 3 stupnja Celzijusevih, a druga temperatura zraka recimo minus 10 stupnjeva Celzijusevih. Lijevo na modelu termometra vidimo da je stupac viši ako je temperatura zraka minus 3 stupnjeva Celzijusevih. Idemo pogledati položaj tih dvaju brojeva na brojevnom pravcu. Dakle, minus 3 se nalazi desno od minus 10, pa je negativan broj minus 3 veći. Ako promotrimo udaljenost ovih brojeva od nule, onda se prisjeti da je od dva negativna cijela broja veći onaj koji je zapravo bliže nuli, pa zaključujemo da je minus 3 veći od minus 10. Zato što je bliži nuli, odnosno ima manju apsolutnu vrijednost. Ova pravila također vrijede i za racionalne brojeve, pa ćemo sada zajedno riješiti sljedeći zadatak. U A zadatku imamo primjer dvaju pozitivnih racionalnih brojeva kao i u C, a u B i D zadacima imamo po dva negativna racionalna broja, međutim odmah ih možemo usporediti na temelju ovog što smo ponovili o cijelim brojevima. U A primjer imamo mješoviti broj, znači nepravi razlomak i pravi razlomak. Kako mješoviti broj u sebi sadrži dva cijela, a pravi razlomak 3/4 bi bio na brojevnom pravcu između 0 i 1, zaključujemo da je prvi racionalni broj veći. U B primjeru promotrimo, imamo decimalan broj i imamo mješoviti broj. Ovdje možemo samo usporediti cijeli dio ovih dvaju racionalnih brojeva. Prvi primjer je od nule udaljen u negativnom smjeru za 3 cijela i još jednu desetinku jedinične dužine, a drugi broj za 1,3 i zaključujemo da je drugi broj bliže nuli, ima manju apsolutnu vrijednost, pa zato zaključujemo da je veći. U C zadatku je slučaj kada imamo racionalne brojeve različitih zapisa. Tada je dobro i zapravo će olakšati uspoređivanje da i zapišemo oba dva u istom zapisu. Primjerice ili oba dva kao mješovite brojeve ili oba dva kao decimalne brojeve. Ako ćemo prvi broj zapisati kao mješoviti, vidjet ćemo da je to 2,2. Znači, prvi racionalni broj u sebi sadrži cijeli dio mu je jednak 2 cijela, drugi racionalni broj cijeli dio je 4 cijela, od dva pozitivna broja veći je onaj koji je dalje od nule, pa zaključujemo da je 4,1 veći od 12/5. U D zadatku isto ćemo preći na jedan zapis, recimo u obliku mješovitog broja, prvi broj minus 7/5, bismo zapisali kao minus 1,2, dakle cijeli dio je minus 1. Minus 10/3 bismo zapisali kao minus 3,1, dakle cijeli dio je minus 3.
on je dalje od nule, pa zaključujemo da je prvi racionalni broj bliže nuli, ima manju apsolutnu vrijednost i da je veći. Međutim, vrlo često kad uspoređujemo racionalne brojeve, da li dva pozitivna ili dva negativna racionalna broja, onda nam oni često imaju ili jednaki taj cijeli dio ili se radi o dva prava razlomka, pa ih je onda malo teže usporediti. I upravo takve slučajeve ćemo promotriti u sljedećim zadacima. U prvom primjeru ćemo se prisjetiti kako uspoređujemo pozitivne razlomke jednakih nazivnika. Djevojčica Kim je pomagala roditeljima u košnji trave u dvorištu. Prvog dana su pokosili 2 sedmine travnjaka, a drugog dana 4 sedmine travnjaka. Pitamo se kojeg dana su pokosili veći dio travnjaka. Dakle, ovdje imamo slučaj uspoređivanja dva pozitivna razlomka jednakih nazivnika. Možemo si pomoći modelom pravokutnika. Recimo, prikazat ćemo travnjak u obliku pravokutnika, podijeliti ga na 7 jednakih dijelova i naznačiti u jednoj boji. Znači 2 sedmine, toliko su pokosili prvoga dana i zatim u drugoj boji 4 sedmine, toliko su pokosili drugog dana. Vidimo da su 4 sedmine zapravo veće od 2 i zaključujemo iz toga da su drugog dana pokosili veći dio travnjaka. Obzirom da ova dva razlomka imaju jednaki nazivnik, mi smo zapravo uspoređivali njihove brojnike. I kako je brojnik 4 veći od brojnika 2, zaključujemo da je drugi razlomak veći. Općenito, dva pozitivna razlomka jednakih nazivnika, veći je onaj koji ima veći brojnik, odnosno manji je onaj koji ima manji brojnik. Recimo kao u sljedećim primjerima. Znači 3 petine su manje od 7 petina, zato što je 3 manje od 7. 8 desetnina je veće od 6 desetnina, zato što je 8 veće od 6. 2,1 polovina je zapravo jednako kao 5 polovina. Sada ćemo pokazati kako uspoređujemo pozitivne razlomke različitih nazivnika. Riješimo zajedno sljedeći primjer. Djevojčica Hana slaže miješanu salatu od paprike i rajčice. Zanima je koje povrće sadrži više vode. Tražeći te podatke naišla je na sljedeću tablicu, prema kojoj u 100 g paprike imamo 90 g vode, a u 150 g rajčice znači imamo 141 g vode. Da bismo sada odredili koje povrće sadrži više vode, moramo zapravo razlomkom izraziti udio voće u paprici, odnosno u rajčici. Dakle, udio vode u paprici je 90 kroz 100, udio vode u rajčici je 141 kroz 150. I moramo usporediti dva razlomka različitih nazivnika. U jednoj od prethodnih lekcija smo naučili kako svoditi razlomke na zajednički nazivnik i najčešće ih svodimo na najmanji zajednički nazivnik, pa ćemo to napraviti u ovom primjeru, ćemo tako puno lakše usporediti razlomke različitih nazivnika. Dakle, pronađemo najmanji zajednički višekratnik od nazivnika 100 i 150, to je 300, proširimo 90 kroz 100 sa 3, vidimo da je to jednako kao 270 kroz 300. Proširimo 141 kroz 150 sa 2. Vidimo da je to jednako kao 282 kroz 300. I sada je uspoređivanje lagano, zato što sada zapravo usporedimo razlomke jednakih nazivnika. Usporedimo njihove brojnike i vidimo da je drugi razlomak veći i odavde zaključujemo da više vode sadrži rajčica. Razlomke različitih nazivnika možemo uspoređivati na još jedan način. Evo, pokazat ćemo sada u sljedećem zadatku. Treba usporediti mješoviti broj 1,1 trećina i razlomak 15 dvanaestina. Dakle, ovdje
Oprostite, ovdje opet imamo racionalne brojeve različitih zapisa. Jedan od načina kako ih lakše usporediti je taj da ih zapišemo u istom zapisu. Primjerice, mogli bismo oba dva iskazati kao mješoviti broj. Vidimo da je cijeli dio jednak i zapravo bismo sada usporedili ove prave razlomke, jedna trećina i tri dvanaestine, svođenjem na zajednički nazivnik. Međutim, sada ćemo pokazati još jedan način kako možemo usporediti dva racionalna broja, a to je primjenom pravila unakrsnog množenja. I da bismo primijenili to pravilo, prije uspoređivanja razlomke zapišemo u standardnom obliku. Konkretno, ovdje ćemo prvi mješoviti broj zapisati kao razlomak 4/3. I jednostavno unakrsno pomnožimo brojnik prvog razlomka s nazivnikom drugog razlomka. U drugom umnošku pomnožimo nazivnik prvog razlomka s brojnikom drugog razlomka. Znači, ovdje ćemo konkretno pomnožiti 4 puta 12 i 3 puta 15. Izračunamo ta dva umnoška, 4 puta 12 je 48, 3 puta 15 je 45 i usporedimo. Obzirom da je prvi umnožak veći, zaključujemo i da je prvi racionalni broj veći. Ovdje ćemo samo kratko napraviti provjeru svođenjem razlomaka na zajednički nazivnik. Obzirom da najčešće svodimo razlomke na najmanji zajednički nazivnik, dakle 4/3, proširimo sa 4 i vidimo da je to isto kao 16/12, što je veće od drugog racionalnog broja 15/12. Još ćemo nekoliko primjera u ovoj video lekciji riješiti primjenom pravila unakrsnog množenja. Možemo poopćiti, dakle odredimo prvi i drugi umnožak i ako je prvi umnožak veći, tada zaključujemo da je prvi razlomak veći. Ako su ta dva umnoška međusobno jednaka, zaključujemo da su i ti razlomci međusobno jednaki. A ako je prvi umnožak manji, onda zaključujemo i da je prvi razlomak manji. Pogledajmo sada sljedeći zadatak. Trebamo usporediti racionalne brojeve 15/4 i 3,7. Dakle, još jedan put, kada imamo racionalne brojeve, odnosno kada moramo usporediti racionalne brojeve različitih zapisa, onda je najjednostavnije ih zapisati na jedan način, recimo ili kao razlomke pa usporediti ili kao decimalne brojeve. Vrlo često je još jednostavnije ih usporediti kao decimalne brojeve, ali to ćemo sada u sljedećem primjeru. Dakle, zapišemo ova dva racionalna broja kao razlomke i usporedimo 15/4 i 37/10. Primijenit ćemo pravilo unakrsnog množenja, premda bi ih mogli i svesti na najmanji zajednički nazivnik. Unakrsno, dakle, pomnožimo 15 puta 10, dakle još jedan put brojnik prvog razlomka s nazivnikom drugog razlomka, zatim 4 puta 37, nazivnik prvog razlomka s brojnikom drugog razlomka, izračunamo te umnoške i usporedimo. Kako je prvi umnožak 150 veći od 148, odnosno od drugog umnoška, zaključujemo da je prvi racionalni broj veći. Mogli smo, i to često činimo, prikazati ova dva broja, odnosno prvi racionalni broj u decimalnom zapisu, jer je zapravo na neki način, možemo reći, najjednostavnije uspoređivanje decimalnih brojeva. Ali uglavnom odabiremo onaj zapis koji nam je u tom trenutku najprikladniji. Malo da se prisjetimo kako na pamet četvrtine zapisati u decimalnom zapisu. A onda ćemo se prisjetiti kako uspoređujemo decimalne brojeve. Samo se sjeti da jedno cijelo ima 100 stotinki, pa je u svakoj četvrtini 25 stotinki. Kako je 15 četvrtina zapravo 3,3 četvrtine, to su nam zapravo 3,75 stotinki. I sad ćemo ovaj problem zapravo svesti na uspoređivanje decimalnih brojeva.
Ova dva decimalna broja imaju jednaki cijeli dio, pa prelazim na uspoređivanje decimalnog dijela. Prisjeti se iz petog razreda, možemo uspoređivati svaku mjesnu vrijednost, jednu po drugu, znači znamenku desetinke sa znamenkom desetinke, stotinke sa stotinkom i tako dalje, ili primijenimo pravilo nule. Znači decimalna broj poslije zadnje, odnosno posljednje decimale mogu dopisati jednu, dvije, tri, koliko trebamo nula. I sad samo usporedimo decimalni dio. U prvom broju imamo 75 stotinki, u drugom 70 stotinki. Kako je dva pozitivna broja veći, onaj koji ima veću apsolutnu vrijednost, vidimo da je prvi decimalni broj veći, iz čega zaključujemo da je prvi racionalan broj, znači 15 četvrtina, je zapravo veći od racionalnog broja 3,7 desetinki. Sad ću vam pokazati nekoliko primjena sa uspoređivanjem negativnih racionalnih brojeva. Jutarnja temperatura zraka u Čakovcu je 7. veljače iznosila minus 3,2 stupnja Celzijusevih, a u Varaždinu minus 3,7 stupnjeva Celzijusevih. Nas zanima u kojem gradu je toga jutra bilo toplije. Dakle, ovdje uspoređujemo dva negativna decimalna broja. Kada bismo ih prikazali na brojevnom pravcu, vidjeli bismo da je decimalan broj minus 3,2 desetinke bliži nuli, zato što je zapravo njegova apsolutna vrijednost manja i iz toga zaključujemo da je decimalan broj minus 3,2 desetinke veći od minus 3,7 desetinki. Jako moramo biti oprezni kod uspoređivanja negativnih racionalnih brojeva i svaki put se sjetiti da je od dva negativna racionalna broja veći onaj koji je bliže nuli, znači ima manju apsolutnu vrijednost. I vidimo da je toga dana toplije bilo u Čakovcu. Pogledamo sada primjer uspoređivanja dva negativna prava razlomka. Mogli bismo ih svesti na zajednički nazivnik, ali zapravo je često jednostavnije primijeniti pravilo unakrsnog množenja, samo što moramo paziti da uvijek prije uspoređivanja razlomke zapišemo u standardnom obliku. Kako minus možemo staviti ispred razlomka, ali ga možemo zapisati u brojnik. Da se ne bismo zbunili kod unakrsnog množenja, uvijek je najbolje taj negativan predznak staviti u brojnik. I sada unakrsno množimo. Dakle, pomnožimo minus 5 puta 5, pomnožimo 6 puta minus 4, izračunamo ta dva umnoška, minus 25 i minus 24 i zapravo problem svedemo na uspoređivanje dva negativna cijela broja. Kako je veći drugi umnožak, znači veći je negativan broj minus 24, onda zaključujemo i da je drugi racionalan broj veći. Pogledajmo sada kako možemo sve ove primjere i sve što smo do sada pokazali i naučili primijeniti u malo složenijim primjerima. U sljedećem zadatku moramo poredati po veličini sljedeće brojeve od najvećeg prema najmanjem. Ako dobro promotrimo ove brojeve, imamo pozitivne i negativne. Kako je svaki pozitivan racionalni broj veći od negativnog, najprije ćemo uočiti pozitivne racionalne brojeve i njih međusobno usporediti, odnosno poredati po veličini. Pozitivne racionalne brojemo 1,3 desetinke, imamo 5 polovina i imamo 1,75 stotinki. Prisjetimo se da smo rekli da kada uspoređujemo racionalne brojeve različitih zapisa, odaberemo jedan zapis, obzirom da su nam dva broja zapisana u decimalnom zapisu, onda bismo ovdje najjednostavnije ćemo ih usporediti tako da i 5 polovina zapišemo u decimalnom zapisu. I sada promotri. Sada zapravo trebamo odrediti koji je najveći među decimalnim brojima 1,3, 1,75 i 2,5. Sigurna sam da ste odmah uočili da je zapravo najveći među njima pozitivan decimalan broj 2,5. Sada još moramo usporediti 1,3 i 1,75.
Još jedan put, veći je onaj koji je dalje od nule, odnosno ima veću apsolutnu vrijednost. Znači sljedeći po veličini je 1,75 i sljedeći je 1,3. Sada moramo poredati po veličini preostale brojeve u ovom nizu, a to su dva negativna racionalna broja, -9/4 i -2,27. Obzirom da smo već pokazali kako lako i na pamet možemo četvrtine iskazati u decimalnom zapisu, znači -9/4 nam je -2,1/4, to je zapravo -2,25. Nemojmo zaboraviti da moramo ovdje brojeve nizati od većeg prema manjem. Pa se dakle pitamo od ova dva cijela broja koji je veći od dva negativna, odnosno racionalna broja. Od dva negativna broja veći je onaj koji je bliže nuli, a to je broj -2,25. Zato što je on od nule udaljen u negativnom smjeru za dvije cijele jedinične dužine i još za 25 stotinki, a najudaljeniji u negativnom smjeru je decimalan broj -2,27 i on je u ovom nizu najmanji broj. I pogledamo na kraju sljedeći zadatak. Evo jedna mala mozgalica. Možeš li se sjetiti barem tri racionalna broja između -3 i -2? Samo se prisjeti prošle lekcije u kojoj smo racionalne brojeve pridruživali točkama brojevnog pravca, dijelili jediničnu dužinu na dva jednaka dijela, pa na tri, pa na devet, pa na deset. I probaj se prisjetiti, razmisli, znači probaj se sjetiti barem tri racionalna broja koja su između -3 i -2. Ovaj zadatak mi matematičkim zapisom bismo iskazali na sljedeći način, znači produženom nejednakošću, -3 je manje od x koji je manji od -2. Dakle, iz ovog zapisa vidimo da tražimo brojeve koji bi na brojnom pravcu bili smješteni desno od -3, a lijevo od -2. Sigurna sam da ste se sjetili barem tri racionalna broja koja su između. Evo, promotrimo neke. Recimo, -2,1, onda -2,36, -2,1. Možemo -7/3. Samo se sjetite da kad bi to iskazali u obliku mješovitog broja, to bi bilo -2,1, znači jest između -3 i -2, pa recimo -11/4, kad bismo to iskazali u decimalnom zapisu, odnosno mogli bismo u decimalnom zapisu, recimo u obliku mješovitog broja, to bi bilo -2,3. Pa zapravo, koliko je racionalnih brojeva koje možemo smjestiti između neka dva uzastopna cijela broja? Sigurna sam da ste zaključili da ih zapravo ima beskonačno mnogo. Evo, stigli smo i do samog kraja ove lekcije. Sad bih vam samo pokazala, u Microsoft obrascima sam napravila jednu kratku vježbu. Dovoljno je skenirati QR kod koji je ovdje ili možete ponuđenu poveznicu upisati u adresnu traku. Samo bih vas kratko upoznala sa vježbom, dakle uspoređivanje racionalnih brojeva. Ne znam koliko ste ranije imali prilike ispunjavati vježbe u znači Microsoft obrascima, pa samo kratko da vas upoznam načinom zapisa rješenja. Ja se naravno neću riješiti zadatke, ali čisto da znate kako ispuniti ovaj obrazac, odnosno kako riješiti vježbu. Dakle, kad god imate ovakve kvadratiće, onda znači da imate više točnih rješenja. Evo, ja ću sad odabrati recimo ovo i ovo smatram da je točno rješenje. Znači, ovdje gdje vam piše da treba unijeti znači matematički zapis, jednostavno kad kliknete sa prstom,
ako ste na tabletu ili mobitelu ili ako kliknete mišem, onda će vam se otvoriti jedna ovakva matematička tipkovnica i možete lagano upisivati razlomke, recimo 5, samo se pomaknete dole polovina, možete sa strelicom izaći van, možete staviti jednako, već to treba, možete obrisati, zapisivati različite matematičke simbole. I kad ste zadovoljni sa odgovorom, odnosno kad mislite da ste točno riješili, onda jednostavno ćete stisnuti OK. Ako bi trebalo zapisivati mješoviti broj, onda biste samo sa strelicom možete doći ispred i zapisati recimo 1,5 polovina. Ja ću sad to poslati koliko god nije točno. Ovdje isto tako trebate odgovoriti, znači koji bi znak uspoređivanja trebao doći umjesto znaka upitnik, tako da je točna ponuđena nejednakost, obzirom da mi moramo odgovoriti na sva pitanja da bismo ih poslali. Evo sad ću ja, nemojte se ljutiti na učiteljicu, samo pokazujem pa ću na svim mjestima opisati da bi trebao doći znak manje. Ovdje sam napravila jedan zadatak u kojem trebate poredati brojeve po veličini, ali sada počeš iz najmanje. Pazite, stavila sam uputu, dakle na vrh stupca ćemo staviti najmanji, a na dno stupca najveći. Samo sa mišem ili sa prstom, ovisno preko kojeg uređaja ćete pristupiti, povučete trakicu sa tim brojem gore ili dole. Ovdje sam dala napravila jedan, napisala jedan problemski zadatak u kojem trebate pronaći učenika koji je najviše propješači. Evo ja ću staviti Ivan. I na kraju treba znači odabrati brojeve koji su između minus 2 i minus 1. Evo, ja ću staviti recimo ovaj primjer. Nemoj zaboraviti, čim su kvadratići, onda automatski možeš odabrati više rješenja, odnosno zadatak ima više točnih rješenja. Ja ću sve odabrati. I na kraju jednostavno samo pošalji. Znači kad pošalješ, onda možeš pogledati svoje rezultate. Ja sad neću sve pokazivati, ali samo da vidiš, onda ćeš točno moći vidjeti koji je tvoj rezultat. Evo sad učiteljica je dobila 3 od 17 bodova. Pozivam vas svakako da provježbate te zadatke. Kad na kraju vidite rješenje, onda ćete moći i uočiti greške gdje ste pogrešili u zadacima kako ste ih vi riješili. Nadam se da ste danas naučili kako uspoređivati racionalne brojeve, da će to biti jasno i u ostalim vježbama i svakako vas pozivam da nam se pridružite i u sljedećim video lekcijama. Do sljedeći put, lijep pozdrav!